Iznimno zanimljivo bilo je u susretu između Kuglačica, Obrtnika i Đakova. Kako se bliži kraj sezone, Gošće koje su najbolja ekipa u ligi htjele su nastaviti niz pobjeda, dok s druge strane Brođanke igraju bez imperativa. U takvoj situaciji domaći mogu biti sretne što su prva ekipa u ligi koja je Đakovčankama nanijela prvi poraz u ovoj sezoni. Izvanredno smo odigrali utakmicu zadnji puta kod njih u Đakovu, međutim izgubili smo je u nekakvim zadnjim hicima. Sad je to ispalo u našu korist, tako da je to preslatka pobjeda, a jedini smo koji smo ih porazili do sad u ovom prvenstvu. Četiri igračice koje u utakmici postignu najbolje rezultate, one ne idu u kvalifikacije, samo odigravaju svoj trening, a one ostatak svih igračica je u kvalifikacijama za sljede popunu dva mjesta i pričuju. Tako da smo se na taj način organizirali i vidimo da to dobro funkcionira i zadovoljni smo. Sasvim je izvjesno da će Kuglačice Đakova osvojiti prvo mjesto u drugoj ligi Sjeveroistok, koje ih vode u kvalifikacije za povratak u prvu ligu u kojoj su prije nekoliko sezona i bile. Bilo je napeto, moram najprije domaćinu čestitati što su pobijedili, a nama čestitam što smo prvaci, ali mi smo imali jedan cilj da ligu završimo bez poraza, imali smo 12 pobjeda za redom i evo sad smo izgubili za dva čunja, imamo kvalifikacije, mislim da će biti Sisak je sigurno prvi, a u Zagrebačkoj regiji tamo bori se Karlovac i Kupa. Te dvije ekipe kvalitetnije od nas, imaju teže staze, mi imamo laganu stazu, oni će našu stazu iskoristiti. Sad šta dragi Bog da. Nakon prvog para rezultat u meču između Slavonsko-brodskog Obrtnika i Đakova bio je 1-1, te su domaće imale 17 čunjeva ukupnu prednost. Ekipni poen osvojila je Alma Martinović, koja je od svih Brođanki s 535 čunjeva imala najbolji učinak. S njom u paru bila je Jelena Puškarić, koja je imala više čunjeva od svoje protivnice Julije Horvat, koja je dobila 3 od 4 seta, te ju je zbog toga pripao bod. U drugom paru su obje obrtnice, Mirjana Grivičić i Gordana Ferić, uzele po bod, te tako domaći sastav uoči posljednjeg para imao vodstvo u meču od 3-1, ali i lijepu prednost od čak 60 čunjeva. Međutim, sve se to istopilo u posljednjem paru, budući Kata Matanić i Gordana Jagar nisu uspjele doći do ekipnog poena, ali su se zato borile kako bi obranile ukupnu prednost u čunjevima. Na kraju su u tome i uspjele, te je Gordana Jagar u posljednjem pokušaju svojoj ekipi donijela pobjedu sa 5-3. Naime, posljednji domaći par sačuvao je ukupnu prednost u čunjevima, koja je na kraju iznosila samo 2, ali dovoljno za veliku pobjedu i prvi poraz Đakova u sezoni. Da, ovo je bilo do zadnjeg hica i bez predaje. Naš je zadatak bio da očuvamo drva, mislim, obzirom da je Dalija najbolja igračica Đakova, mislim i lige. Znala sam koliki su mi izgledi, ali moj zadatak bio sačuvati drva. Jedno je bilo dovoljno da pobjedimo i evo, imamo dva više. Evo. Prošli put u Đakovu smo s njima isto derbi imali, izgubile smo 5-3, isto je bilo ovako na knap. Tako da, drago nam je što smo pobjedili prvakinje. S ovom pobjedom na Đakovom Kuglačice Slavonsko-brodskog Obrtnika i dalje su ostale na trećem mjestu na ljestvici, te za drugoplasiranim Obrtnikom iz Nove Gradiške zaostaju 4 boda. Upravo se sutra igra županijski derbi u kojem će se u Novoj Gradiški sastati dva Obrtnika, domaći i slavonsko-brodski.